Lijepi pozdrav, dobar dan. Danas je 9 mjeseci od kad je katastrofalni potres zadesio grad Zagreb. Nakon 9 mjeseci svako od nas bi očekivao da se vide već neki rezultati, ali nažalost rezultata nema. Ja sam bila jedna od onih koja se zalagala da se obnova Zagreba radi u tri faze. Prva faza je trebala biti hitna sanacija, ali to smo propustili, to je preskočeno i to se više ne može vratiti. Druga faza je trebala biti konstruktivna obnova, kakva je predviđena zakonom, a treća faza je trebala biti jedna cjelovita obnova i transformacija grada Zagreba, do koje se nažalost neće desiti. I ova konstruktivna obnova, bez obzira što sam ja očekivala da će već nešto biti, od toga nema ništa. Resorni ministar kaže da će cjelovita obnova krenuti na proljeće. Fond je osnovan na način da imamo privremenog upravitelja, odnosno ravnatelja, ali ono što nema, nema rezultata. Ali nezamislivo je da u ovom trenutku 4000 naših sugrađana, 4000 obitelji je bez tople vode i bez grijanja. I pitamo se zašto. Naime, gradska plinara je rekla da ih ne može priključiti dok se ne promijeni zakon. Onda je gospodin Bandić molio tad još kad je bio u koaliciji resornog ministra koji je bio nadležan za to i premijera da se nešto napravi, do danas se nije napravilo ništa. Dakle, 9 mjeseci je prošlo od potresa u gradu Zagrebu, a ono što vidite da se radi, to rade građani sami, jer su shvatili i ostavila ih je svaka nada da moraju oni voditi računa o svojim nekretninama, što im je već prvi dan poručio i premijer i gradonačelnik, i sami obnavljaju. A ako se neko smiluje, dobro se je smilovao. Hvala lijepo.